Ostanite s nama, u nastavku donosimo i ove priče. Zbogom gužvama na upisima, se maticom na godinu u srednje škole bez papira. Ekološka revolucija u Tisnom, kante za smeće spremaju pod more. U Dubrovniku traje policijska obrada 66 imigranata koji su jučer pristali u luku Gruž. Zdravstveno stanje im je dobro, no sudbina neizvjesna. Koliko će se zadržati u gradu pod Srđem i koje je njihovo iduće odredište, još nije poznato. Izvještavaju Matko Saltarić i Petar Panjkota. 3 dana bez hrane i pića na pučini. Iscrpljeni i dehidrirani, imigranti su stigli u Dubrovačku luku. Dan poslije u vidno boljem stanju dovikuju. Nitko, pokazalo se, nije ozbiljnije bolestan. Pregledali smo 8 ljudi, zapravo nije ništa posebno, dakle alergijska reakcija vjerojatno zbog sunca i mora, to smo odmah dali terapiju i abdominalni grčevi isto tako, dakle proljev, povraćanje, ništa znači. Nakon jučerašnje konfuzije tko je nadležan za njihov prihvat, organizacijsku palicu preuzeo županijski stožer za zaštitu i spašavanje. Mi smo postavljali pitanja ko je nadležan, ko će ih prihvatiti, na koji način prihvatiti. Međutim, evo, to je ovo pitanje na koje nismo dobili odgovor čak ni od ministarstva. Imigranti su prvotno smješteni u skladištu u Dubrovačkoj luci, pa premješteni u prostorije Caritasa, gdje imaju tuš kabine i sanitarni čvor. Zahvaljujući donatorima koji su željeli ostati anonimno, su nam poslali kruh, mlijeko i mliječne proizvode, osigurali smo također vodu danas za njih i nadamo se da će odgovorne institucije u gradu isto tako riješiti ovaj problem dok oni budu ovdje kod nas u skladištu. Cijeli dan policija utvrđuje identitet i državljanstvo brodolomaca. Jedrilicom su, kažu, isplovili iz Grčke. Policija ostvarila široku međunarodnu policijsku suradnju s kolegama iz Grčke i Italije te s ostalim zemljama putem Interpola kako bi se u što kraćem vremenu rasvijetlile sve okolnosti ovog događaja. Još nije poznato koliko dugo će se imigranti zadržati u Dubrovniku. Jedna od mogućnosti je da pokušaju tražiti azil. Ukoliko se radi o tome da je njima potrebna zaštita u Republici Hrvatskoj, odnosno da zatraže ono što mi kažemo azil, oni će onda dalje biti pušteni u daljnju proceduru, gdje će se ići za tim da se ustanovi da li su te osobe u stvari izbjeglice, odnosno da li im je potrebna zaštita u Republici Hrvatskoj. Sudbina 66 imigranata, od kojih nitko nije stariji od 30 godina, i dalje je neizvjesna. Vjerojatnim se čini da će im iduće odredište ipak biti Grčka. Za njih svakako bolji izbor od deportacije u vlastite zemlje. Još nekoliko vijesti slijedi u kratkom pregledu. Požar u trgovačkom centru kod Imotskog izbio je prema još nepotvrđen.